Ali poslušajte šta kaže jedan od kršćanskih egzorcista. Radi se o Gabrielu Amartu iz Modene. Kaže, slaviti tu noć znači slaviti vraga, koji, ako i čašćen samo u jednoj noći, misli da polaže pravo na osobu. Stoga nemojte biti iznenađeni ako se čini da svijet ide prema dolje i ako ordinacije psihologa i psihijatara su pune. Pune su neispravne djece, vandala, nervoznih i djece koja su opsjednuta i depresivna i mogućih samoubojica. Ovo je poručio, naravno, javnosti kršćanskoj, jer svijet je potonuo u ovaj problem. I da stvar bude još gora, nije to neki svijet tamo, to je negdje daleko tamo. Nažalost, kažem, u muslimanskoj sredini naći ćete veliki broj mladića i djevojaka u 15. 16. 17. godini koji su se odali ovakvom načinu života i koji su izazvali sebi probleme koji se veoma teško u životu rješavaju.